Divljački i ludo, ajmo. Fenomenalno. Gospodine Dexone, molim vas demonstraciju sile. Čuo sam ga, čuo sam. Ajde, body weight, prednji slučaj, prvi put, ajmo. Op, op, bravo, bravo. Kakav je uopće dignut sve body weight? Aaaaaah! Ajde, pitamo normalnijeg člana naše time. Kako bide? Ko je ekspresija lica, brat? Snimam. I? Kak' je osjeća? Snimam. Gospodine, koji je osjećaj? Jebeno, trebam tukom ovdje.